Dobrodošli u Šariće, zaselak koji odiše snagom i nadom, usred sela Medviđa. Njegova priča je priča o opstanku i obnovi. U drugoj polovici 20. stoljeća Šarići su većim dijelom ocelili, a Domovinski rat 90. godina je potpuno ispraznio ovo mjesto. Ali duh ovog mjesta nije nestao. Danas, dok prolazite kroz Šariće, svuda oko sebe možete primijetiti znakove obnove, novoizgrađene kuće, uredno obrađena polja, znakove životnog optimizma i vjere. Iznad naselja se nalaze ostaci gradine Šarića. Ovi stari obrambeni zidovi vode nas u daleku povijest, čuvajući priče koje se protežu vjekovima unazad. I dok uživate u pogledu sa gradine koji se pruža na ljepote Medviđe, nađite vremena i zapišite Šarića. Iako njegov izvor možda nije najizdašniji, za stanovnike Šarića on je bio sinonim za život. Ovaj izvor snage i nade simbolizira duh lokalnog stanovništva, uporan, neumoran i nepokolebljiv.